Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Kompliciraju se odnosi sa Slovenijom. Slijedi vijest dana. Novo zaoštravanje odnosa sa Slovenijom. Slovenski premijer Cerar otkazao posjet Zagrebu tijekom zajedničkog leta. Premijer Plenković poručuje da mu je žao. Oporba ga proziva za laži i traži dodatna objašnjenja. Evo što još donosimo u Dnevniku. Ivica Todorić uputio pismo javnosti. Optužio vladu da je širenjem lažnih vijesti destabilizirala Agrokor kako bi ga nacionalizirala. Sve skupa nazvao veleizdajom. Zaoštravaju se odnosi i u najvećoj oporbenoj stranci. Predsjednik SDP-a priznao, očekujem da će prijedlog o mom opozivu biti upućen idući tjedan. Medicinske sestre protiv privatizacije primarne medicinske zaštite poručuju, privatizaciju pokušavate provesti nezakonito i neustavno. Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Statistika sve gora. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović poručuje, nasilje je jezik slabića. A SDP-ovke zahtijevaju hitnu ratifikaciju Istanbulske konvencije. Jedan korak naprijed, dva natrag. Tako izgleda odnos između Hrvatske i Slovenije. Kad se činilo da je sve spremno za susret slovenskog i hrvatskog premijera u Zagrebu, stigla je vijest da je Cerar posjet otkazao. I to tijekom zajedničkog leta s Plenkovićem na povratku iz Njujorka. Zamjera mu izjavu o arbitraži u Ujedinjenim narodima. Plenković poručuje da mu je žao što Cerar ne dolazi, a oporba ga proziva za laži i traži dodatna objašnjenja. U govoru pred Općom skupštinom UN-a premijer Plenković dotaknuo se i arbitraže sa Slovenijom. Compromising the impartiality or independence of international adjudicators and tribunals, as was the case in the terminated arbitration process between Croatia and Slovenia, makes their decisions legally void and left Croatia with no choice other than to withdraw from the arbitration process. Da nije ni vrijeme ni mjesto za slanje takvih poruka, smatra slovenski premijer Miro Cerar, koji je nakon Plenkovićevog govora otkazao najavljeni posjet Zagrebu. Nas dvojica smo se dogovorili prije dva dana da ćemo se idući tjedan sastati kako bismo razgovarali o pitanju granice, što je podrazumijevalo i provedbu arbitražne odluke. S time što je rekao u palači UN-a pred svim državama svijeta, znači krajnje službeno, on je odstupio od tog našeg dogovora. Rekao je da je za njega i Hrvatsku arbitražna odluka ništavna. To je neprihvatljivo stajalište koje onemogućava bilo kakav razgovor i zbog toga je moj odlazak u Zagreb besplatan. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović rekla je kako je Plenković ponovio hrvatske stavove, ali je to očito stvar izričaja. Žao mi je da premijer Cerar ne dolazi u Zagreb. Mislim da treba nastaviti razgovore. Nije dobro nikako dizanje tenzija. Razgovor je dobar čak i kad se ništa ne dogovori. Svom stranačkom kolegi leđa drži bivši hrvatski ministar vanjskih poslova. On Cerarov potez pripisuje predizbornoj kampanji u Sloveniji. Slovenija nije otvorena za dijalog, barem u ovom trenutku, jer ono što je iznio premijer Plenković pred Općom skupštinom UN-a je poznati hrvatski stav. No saborska oporba obrušila se na Plenkovićev nastup. Ovakva reakcija premijera Cerara neobičajena, osim ako je premijer Plenković prije sastanka s oporbenim čelnicima dogovarao sa stajališta Hrvatska sa premijerom Cerarom, a koja nisu u skladu sa hrvatskom službenom politikom. Mislim da je govor premijera Plenkovića pred Općom skupštinom Ujedinjenih naroda bio apsolutno kontraproduktivan, nediplomatski i krivo pogrešno intoniran i smanjio nam je šanse da na jedan civiliziran način riješimo naš prijepor sa Slovenijom. Gospodin Plenković je karijerni diplomata, mislim da je cijelu karijeru izgradio u diplomaciji. Ja se doista ne mogu načuditi kako on doista radi loše poteze što se tiče diplomacije, što se tiče vanjske politike i to srlja iz lošega u sve lošije. A ovako je vođa oporbe u problemima protumačio Plenkovićev govor. Premijer Plenković nas je prevario jer je rekao da će riješiti stvari sa Slovenijom i sa gospodinom Cerarom.
A kako bi ih i dalje nastao riješiti, Plenković je na početku sjednice vlade, po povratku iz Njujorka, ponovno pozvao slovenskog kolegu na čašicu razgovora. Ja ga i ovom prigodom još jednom pozivam da dođe u Hrvatsku u nekom drugom terminu. Mi ćemo se ovako i onako idućeg tjedna sresti u Talinu. Prema tome naše će službe nastaviti raditi na rješavanje ovoga pitanja. Pozicije Slovenije i Hrvatske su naravno različite. Loptica je sada opet u Cerarovim rukama, a slovensko-hrvatski odnosi i dalje su u statusu quo. Mirna Brekalo, N1, Zagreb. Ivica Todorić je nakon mjeseci šutnje progovorio. Optužio je vladu da mu je otela Agrokor, te je to proglasio činom nacionalne veleizdaje. U otvorenom pismu, za koje je najavljuje da je tek prvo u nizu, Todorić tvrdi da je Agrokor početkom 2017. godine bio stabilan i imao čvrst plan za napredak i dobru perspektivu. No da ga je ciljanim širenjem dezinformacija uzdrmala upravo hrvatska vlada, kako bi preuzela Agrokor i podijelila ga interesnim skupinama. Izrijekom proziva potpredsjednicu vlade Martinu Dalić i izvanrednog upravitelja Antu Ramljaka. Kritizira hrvatsku vladu što nije, kako su to činile američka ili njemačka vlada, podržala svog najvećeg poduzetnika, nego je, dapače, bila ključni provoditelj protuustavne i nezakonite nacionalizacije Agrokora. Ističe da je zahtjev za primjenom Lex Agrokora potpisao pod pritiskom i ucjenom. Najavljuje tužbe pred međunarodnim institucijama. Evo nekih dijelova pisma Ivice Todorića. Vlada Republike Hrvatske u to vrijeme povlači političke poteze želeći steći kontrolu nad Agrokorom kroz očito unaprijed pripreman plan. Ciljano širenje dezinformacija i negativnih glasina kroz izjave najviših dužnosnika, zakonodavne i izvršne vlasti tijekom prvih mjeseci 2017. destabiliziralo je Agrokor. Lažima i manipulacijama vlada u zabludu dovodi i cjelokupnu javnost. Cilj takvog djelovanja najviših dužnosnika vlada i sabora kroz izravni politički intervencionizam bio je donošenje neustavnog zakona Lex Agrokor i nacionalizacija privatne imovine, a ovakav slučaj otimanja privatnog vlasništva nije zabilježen u suvremenoj Europi. Ja i uprava Agrokora potpisali smo aktivaciju zakona, a sada posebno naglašavam pod ucjenom, prisilom, prijetnjama, manipulacijama, zakonskim odredbama i neviđenim medijskim linčem. Početkom 2017. niti jedan izvanredni događaj nije bio prisutan u poslovanju Agrokora. Dapače, stajali smo bolje nego ranije i imali velike perspektive. Naši su rezultati mjerljivi, a mjerljivi su i rezultati izvanredne uprave koja danas upravlja otetom kompanijom. Ako se ovakvo stanje nastavi, svi će vjerovnici, osim Ramljakovih povlaštenih fondova, njemu bliskih dobavljača, partnera, savjetnika i suradnika, izgubiti ogromne vrijednosti. To je prava istina. Sve ostalo su laži i obmane izvanredne uprave i njezinih političkih sponzora, što će budućnost i činjenice vrlo brzo pokazati. Danas se kula od karata koju su lažima izradili Martina Dalić, Ante Ramljak i njihovi partneri i pomagači ruši. Agrokorove milijarde doista su izgubljene, no ne mojom niti krivnjom mojih suradnika, nego vladinim aktivnostima uoči i nakon donošenja Lex Agrokora. O tome ću uskoro javno govoriti. Građani Hrvatske i regije uvjerit će se da je nacionalizacija Agrokora, koju je dizajnirala vlada, politički projekt koji je u potpunoj suprotnosti s interesima Republike Hrvatske. Stoga ću u narednom vremenu, a u cilju zaštite vrijednosti ulaganja u Agrokor, radnih mjesta i gospodarstva država u kojima poslujemo, te svih naših dionika, pokrenuti sve pravne radnje koje su mi na raspolaganju, kako u Hrvatskoj, tako i pred međunarodnim tijelima. Pritom ću javnim istupima i objavom relevantnih dokumenata u potpunosti razotkriti spregu politike, privatnih interesa čelnika fondova i važnih ljudi iz samog Agrokora, a koja je stvarni razlog donošenja neustavnog Lex Agrokora. Sjednicu vlade na Trgu Svetog Marka pratila je naša Anka Bilić-Keserović. Anka, ima li reakcija na ove optužbe koje je vladi uputio Ivica Todorić? Za sada još nikakvih službenih stajališta, mišljenja o ovom Todorićevom pismu iz vlade nema. Kao što možete vidjeti, ovdje su i dalje mnogobrojne ekipe. Čeka se prije svega reakcija glavne osobe koja je predvodila Lex Agrokor, to je potpredsjednica vlade Martina Dalić, koja je, kao što smo mogli čuti, Ivica Todorić zajedno sa Antom Ramljakom i izvanrednim povjerenikom optužio da pokušavaju zapravo ovim nezakonitim preuzimanjem Agrokora za sebe priskrbiti ne pripadajuću financijsku korist koja se može mjeriti u stotinama milijuna
milijuna eura. Dakle, u ovom trenutku u zgradi vlade je premijer Plenković. Također nismo vidjeli da je Martina Dalić napustila zgradu vlade. Isto tako ni Zdravko Marić, kojem je taj Agrokor cijelo vrijeme visikao neka omča oko vrata, o kojem se upravo zbog Agrokora i raspravljalo u Saboru. Jedina izjava koju u ovom trenutku je dao je bio ministar državne imovine Goran Marić. To ne mogu komentirati. Znam što se mota po glavi Ivice Todorića. Najvažnije je da Agrokor sustav funkcionira, da je isplaćuje dobavljačima, da je ova sezona bila dobra, da je vjerovnicima isplaćeno, da je OPG-ovima isplaćeno dobavljači, da je ostala bivša uprava, nikad to ne bi došlo, nikad to se ne bi dogodilo. Agrokor bi otišao u stečaj i u stečaju bi svi nastradili, a najviše dobavljači, vjerovnici i zaposlenici. Ova vlada je spasila stečaj Agrokora. Anka, reakcije svakako čekamo i tražimo i dalje. Idemo sad na jednu drugu temu. Ministar zdravstva Milan Kujundžić ovih je dana najavio prijedlog uvođenja novih poreza na slatkiše, duhanske proizvode, mobitele kako bi se sanirali dugovi u zdravstvu. I najava tih poreza podignula je mnogo bure. Što kažu drugi ministri na to, a što kaže oporba? Pa ova reakcija, kao sam što je ministar zdravstva Milan Kujundžić rekao, to nije neka, kaže, tvrdi nova ideja. Premda prema reakcijama i njegovih kolega u vladi čini se da prvi put tako nešto čuju. Znamo kakvi su problemi u zdravstvu, dubioze od 3 milijarde kuna. Kao što si sama rekla, najavio je taj zdravstveni porez koji bi se ticao alkoholnih pića, duhana, mobitela, ali i igara na sreću. Međutim, s obzirom na reakcije ne samo kolega u vladi, nego i oporbe, ali i saborskih zastupnika ostalih, čini se da će njegov prijedlog teško proći. Pogledamo neke od tih izjava. To je samo prijedlog za razmišljanje kako stabilizirati financijski zdravstveni sustav, odnosno kako osigurati kvalitetu i liječenje koje je primjereno suvremenoj medicini. Ja sam za porezno rasterećenje, dakle smanjivanje poreza. Mislim da sam to pokazao u poreznoj reformi. Hrvatska vlada, vlada Republike Hrvatske, Hrvatskom saboru predložila paket mjera na moj prijedlog. Dakle, 2,5 milijarde kuna smo rasteretili porezno države, građane, odnosno poduzetnike, i na tom tragu ja planiram i dalje. Mi imamo preveliko porezno opterećenje koje treba smanjivati. Kad smanjimo druge poreze, onda možemo razmišljati o tim porezima na luksuz, koji istina postoji u nekim zemljama, gdje ako ste ne pušač, onda imate i manje premije osiguranja i sve ostalo, jer naravno da oni koji su izloženi porocima, da su onda izloženi i nekim bolestima i više koštaju sami zdravstveni sustav. Vjerojatno je svjestan reakcija koju je međuvremenu dobio na svoj račun. Milan Kujundžić je pokušao i ublažiti tu svoju izjavu rekavši da je to tek samo prijedlog, da zapravo u zdravstvu se nema gdje uštedjeti. Naravno da se uvijek postavlja pitanje moraju li uvijek građani plaćati ono što ministar ili vlada ne čine. Do sada nismo vidjeli nikakvu reformu od ministra Kujundžića. On sam kaže da je sustav takav da zapravo nema previše prostora za uštede. On smatra da je taj prijedlog dobar, ali kaže to je tek prijedlog za raspravu, sudeći kažem po reakcijama i njegovih kolega ali i ostalih saborskih zastupnika. Teško možemo očekivati da će i ovaj porez proći. Znamo što se događalo zapravo sa porezima u posljednje vrijeme, od onog poreza na nekretnine od kojeg je vlada na kraju odustala, a prošloga tjedna zavrtjala se ta priča nastavno zapravo na jedan nastup Zdravka Marića, ministra financija, koji je najavio mogućnost uvođenja poreza na stare automobile, takozvani zeleni porez. Međutim, i to je dočekano na nož. I ovaj novi zdravstveni porez nije dobro sjeo ni teleoperaterima, ali ni proizvođačima duhanskih proizvoda koji tvrde da će se time zapravo na neki način pojačati crno tržište, da već u ovom trenutku se na tom tržištu gubi gotovo milijarda kuna. I naravno, vratit ćemo ti se ukoliko bude novih reakcija na pismo Ivice Todorića. Bila je ovo naša Anka Bilić-Keserović. Unutarstranački raskol i dalje se širi u SDP-u, a oglasio se i predsjednik stranke, čija se smjena traži. Bernardić poručuje da očekuje zahtjev za svojom smjenom idući tjedan, no ne odgovara je li sam spreman otići. Rasplet unutarstranačke krize mogao bi potrajati još tjednima, čak do prosinca, kada je planirana izvještajna konvencija. Dotad optužbe i pritisci. Hvala vam. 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 Hvala vam.
Davor Bernardić ukazao se u javnosti, no bez odgovora ostaje li na čelu SDP-a. O svemu ćemo razgovarati na tijelima stranke sljedeći tjedan, vidjet ćemo kako dalje i raspravljat ćemo o svemu, pa i o prijedlogu o opozivu predsjednika za kojeg vjerujem da će biti upućen sukladno statutu isto tako sljedeći tjedan. Već u utorak na predsjedništvu netko od članova mogao bi zatražiti Bernardićevu smjenu, a za tjedan do dva glavni odbor odlučiti hoće li se točka o povjerenju predsjedniku uvrstiti u dnevni red izvještajne konvencije planirane za prosinac. Već se priča i o Bernardićevim nasljednicima. U ovom trenutku mi ne raspravljamo o tome da li će i tko će sutra, preksutra ili za dvije godine voditi SDP. Mi raspravljamo isključivo jedino o tome da li se SDP-om u ovom trenutku dobro upravlja i da li je način na koji se SDP sada vodi dobar za stranku i za Hrvatsku. Nezadovoljstvo predsjednikom SDP-a kulminiralo je utorak kada je Bernardić na klubu zastupnika onima koji su se bunili poručio da mogu ići ako im se ne sviđa. To je izjava koja diskriminira na moje i tvoje, naše i vaše. Jer je on u svojoj unutarstranačkoj kampanji govorio potpuno drugo, da će okupiti stranku, da će pomiriti neke, da tako kažem, pukotine koje su u stranci već i tada bile. Oni koji brane Bernardića podsjećaju da je nadmoćno pobjedio šestero protukandidata. Vidović ne vjeruje da će do smjene doći. Ne osjećam to unutar stranke, ne osjećam to među članovima. Tu se radi o 5, 6, 7 ljudi koji su obnašali nekad visoke dužnosti za vrijeme prošle vlade i ti ljudi jednostavno nisu od početka prihvatili, što je isto njihovo pravo, ali nisu od samog početka prihvatili da je Bernardić predsjednik stranke. Dio članova neslužbeno poručuje da će Davor Bernardić na čelu stranke ostati sve dok Zlatko Komadina ne odluči drugačije, jer su on i Rajko Ostojić zapravo osobe koje vode stranku. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Raste nezadovoljstvo medicinskih sestara. Upozoravaju na netransparentnost najavljene privatizacije primarne zdravstvene zaštite, jer ih unatoč njihovu upitu od prije dva tjedna ministar zdravstva Milan Kujundžić još nije informirao o tome. Iako su one jedan od važnog nositelja zdravstvenog sustava, priču donosi Ivana Kopčić. Privatizacija javnog zdravstva, nova ideja ministra Kujundžića, ali noćna mora za medicinske sestre i pacijente. Primarna zdravstvena zaštita ne smije nestati iz domova zdravlja i otići u ruke koncesionara, apeliraju medicinske sestre. Onaj koji kupi prostor, onaj koji ulaže u svoj posao, taj i može to raditi. Međutim, prodavati nešto što je državno, prodavati nas, medicinske sestre, prodavati pacijente, to nije moguće. Ovakvim potezom liječnici bi morali kupovati ordinaciju koju žele raditi, a konkurencija je urbanim sredinama velika. Zato će dio njih, ako ova ideja zaživi, posao morati tražiti negdje drugdje, na drugom kraju Hrvatske ili svijeta. Ako nam sva mladost ode van, mi smo sve sestre gotovo pred mirovinu. Ko će vas dočekati, ko će vas pratiti, hoće nam dolaziti radna snaga iz Poljske, Rumunjske, Mađarske. Medicinske sestre koje rade u državnim bolnicama nemaju osnovne uvjete za rad. Svakodnevno odrađuju prekovremene sate, ne primaju regres, a s godinama ne postaje lakše. Medicinske sestre, nažalost, kod nas koje sam ja primijetila u KBC-u Split, odlaze u mirovinu prije navršenih 65 godina staža, jer su uvjeti za starije ljude nemoguće. Plaće i mirovine nisu baš na nivou. Što se tiče bolovanja, ne možemo otići, jer u primarnoj zdravstvenoj zaštiti radi jedna sestra, jedan liječnik u timu. Problem je za zamjene definitivno. Mjesečna plaća medicinske sestre u prosjeku iznosi 4.500 kuna. Nakon 40 godina radnog staža u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, njihova mirovina iznosi 2.400 kuna. Ni u privatnom sektoru nije baš. Ko su te sestre koje dolaze u KBC Split? One najviše dolaze iz privatnog sektora, znači iz kućnih njega, iz koncesionarnih ordinacija ili ordinacija primarne zdravstvene zaštite ili ove stomatoloških ordinacija. Zbog čega? Zbog toga što su tamo potplaćene bile. Dakle, dolaskom u KBC Split one imaju zagarantirano plaću po kolektivnom ugovoru koja se još uvijek poštuje. Uz medicinske sestre stala je i udruga za zaštitu pacijenata. Ministarstvo su uputili nekoliko prijedloga. Prvo, sačuvati solidarni javni zdravstveni sustav kao opće dobro siromašnog hrvatskog puka. Drugo, zabraniti miješanje praksi. Treće, ojačati solidarni javni zdravstveni sustav jer on nema alternativu. Privatni zdravstveni sustav možemo podržati,
ali da se razvija privatni kapital. Upućuju se ministarstvu prijedlozi i prvi, ali odgovori stižu na kapaljku. Ministar je razgovarao sa svim relevantnim čimbenicima, a nažalost nas medicinskih sestara nas nije prepoznao kao relevantni čimbenik u tom procesu da s nama porazgovara. Sam ministar Kujundžić po tom pitanju poprilično nedorečen. Ovo je samo uređenje postojećih koncesija i zakupa. Hvala vam. Neke detalje oko toga? A detalje. Hrvatsko zdravstvo ne ide u korak s europskim standardima. Dok je na 1000 stanovnika u Europi broj medicinskih sestara 8,3, u Hrvatskoj je ta brojka jedva 5. Novi udar mogao bi dovesti do kritičnog manjka medicinskih radnika. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Projektom termoelektrane Peruča objedinjeni su ekocid na rijekom Cetinom i cijelom Cetinskom krajinom i pljačka stoljeća hrvatskih potrošača električne energije. To je u razgovoru za N1 televiziju ustvrdio fizičar Mislav Cvitković. A evo i pojašnjenje. Taj projekt se razvija već godinama, ali kad kažem taj projekt, mislim na projekt reverzibilne elektrane Vrdovo, koja zapravo nije loš projekt, iako je tu lokacija upitna. Međutim, 2016. na predstavljanju studije utjecaja na okoliš za cijeli projekt Vis Viva, odjednom se u projektu pojavila termoelektrana Peruča snage 500 MW. To bi bila najveća do sad termoelektrana u Hrvatskoj. I čim smo mi vidjeli brojeve povezane uz taj projekt, jednostavno smo momentalno promijenili mišljenje jer smo odmah shvatili da je takva elektrana daleko prekapacitirana za Cetinu u ekološkom smislu. Studija za okoliš koju je radila tvrtka koja je radila i projekt. I studija za okoliš u kojoj jednostavno ima niz grešaka koje smo našli ne samo ja, nego još preko 50 sveučilišnih profesora koji su poslali kritike na studiju utjecaja na okoliš u Ministarstvu zaštite okoliša. Ni jedna studija u povijesti ove države nije dobila toliko kritika. Ni jedna. To su sve sveučilišni profesori u prirodoslovlju. I oni stoje nasuprot nekoliko ljudi koji su radili studiju i zato su bili plaćeni. Dakle, studija utjecaja na okoliš nije znanost. To je stručni rad, a ne znanstveni rad. Statistika je neumoljiva. Nasilje trpi svaka treća žena u Hrvatskoj. Nacionalni je dan borbe protiv nasilja nad ženama koji se obilježava u spomen na 3 ubijene žene i pokušaj ubojstva još jedne na Općinskom sudu u Zagrebu tijekom brakorazvodne parnice 1999. godine. Ana Mlinarić razgovarala je s jednom od žrtava nasilja koja je odlučila ipak stati ispred kamera kako bi probudila svijest žena koje trpe isto. Lupanje po kući, da bi me onda udarao, izbacivao me ban, šamarao me, dva puta mi je govorio da će me ubiti. Sada na sigurnom u skloništu za žene novesni život tako izgledao posljednjih 8 godina. Nasilje je trpila od bivšeg supruga, ovisnika o kocki. Djeca su vrištala, plakala. Kad bi mene udaraju, djeca su oko mene uvijek bila. Pa se koliko se bojala za djecu najviše. Usprko svemu bojala se otići. Za naše kamere pristala je govoriti kako bi probudila svijest ko žena koje prolaze isto. Podaci su zastrašujući. Govore da nasilje trpi čak svaka treća žena u Hrvatskoj. Policija u prosjeku zbog zlostavljanja u obitelji intervenira 45 puta na dan, vikendom čak 60. Statistički podaci i rezultati ipak nisu takovi da možemo reći da smo napredovali u sprječavanju nasilja. Stravični su podaci i o ubojstvima. U zadnjih 10 godina od ruku svojih partnera smrtno je stradalo 300 žena. Od početka ove godine ubijeno je njih 8, odnosno svakoga mjeseca ubijena je jedna. Jedan od razloga preblage su sankcije za nasilnike. Najčešće se u svoje domove vraćaju s uvjetnim kaznama, što za žrtve znači nastavak zlostavljanja. Zato vam kažem da se ne koriste svi instrumenti, jer mi smo instrumente. Naša država je kroz pravnu legislativu stavila apsolutno sve instrumente da se žrtva zaštiti. Međutim, se ne koriste. Veću zaštitu trebala bi donijeti Istanbulska konvencija potpisana na razini cijele Europske unije, no u Hrvatskoj još nije ratificirana. Kočiju dio konzervativnih udruga, ali i vladajućeg HDZ-a, jer smatraju da uvodi rodnu ideologiju. U kakvom mi društvu živimo? Hoćemo li svako pitanje pretvoriti u ideološko pitanje? I ono pitanje kada žena dobije šaku u glavu, metak u glavu,
I to je ideologija za neke. Iz resornog ministarstva, čija ministrica dolazi iz HDZ-a, pitanje o Istanbulskoj konvenciji shvatili su kao pitanje izvan teme. Hoće li biti usvojena kako je obećao premijer, nismo saznali. Možete li garantirati da će biti usvojena Istanbulska konvencija do kraja godine? Ja sam vam rekla da što se tiče ministarstva, mi radimo na svemu što je tehnički i što je vezano uz proceduru donošenja zakona. Zakon usvaja Hrvatski sabor. Minimum je to za trenutnu situaciju u kojoj je najprimitivniji oblik ponašanja u 2017. još uvijek nedovoljno osuđen. Još ne čak i nagovarali, kad sam otišao Igu Ječeća, rekao da ne imala dug jezik, ne bi dobila. Pravo na miran život jedino je što zlostavljane žene traže. Se osjećate kada je to nasilje nad ženama očito još uvijek prihvatljivo? Jadno. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. U javnost izlaze novi detalji u slučaju prisluškivanja. Nije bilo špioniranja Hrvatske, niti je obavještajno-sigurnosna agencija BiH radila nezakonito, poručio je Dragan Mektić. Idemo uživo u Sarajevo gdje nas čeka moja kolegica Adisa Imamović. Adisa, BiH političari tvrde da prisluškivanja nije bilo, no ipak se događaju određeni susreti. Tako se zamjenik ministra sigurnosti Mijo Krešić jučer hitno sastao s hrvatskim konzulom Ivanom Bandićem u Tuzli. Zna li se o čemu su razgovarali? Pa riječ je o jednom izrazito tajnom sastanku za koji su mediji sasvim slučajno saznali. Ne postoje niti slike, niti video snimci tog sastanka, ali pretpostavlja se da je ključna tema svakako bila afera navodnog špioniranja hrvatskih biznismena, odnosno hrvatskih zvaničnika. Sam ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, Dragan Mektić, nije htio komentarisati sastanak, kazao je da je upoznat da se desio. Međutim, na neprimjerenoj lokaciji Krešić i Bandić sastali su se u tuzlanskom restoranu koji je inače u vlasti Sedineta Karića, čovjeka koji već godinama ima problema sa zakonom, trenutno je optužen u predmetu Pandora zajedno sa bivšim direktorom uprave za indirektno oporezivanje Kemalom Čauševićem. Ali generalno čitava priča kada je reč o navodnom prisluškivanju ima nekoliko strana. Jedna je ta zvanična strana koja dolazi prije svega iz Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, a koja kaže da je ovo osveta određenih grupacija koje su na nelegalan način pokušale ovladati određenim strateškim ekonomskim ciljevima u Bosni i Hercegovini, a obavještajna sigurnosna agencija ih je sasvim legalno u tome osujetila. S druge strane, tu je i svakako priča da obavještajno-sigurnosna agencija, a po nalogu prije svega Bakira Izetbegovića, predsjednika SDA, pokušava diskreditovati i kriminalizirati hrvatske kadrove ovdje u Bosni i Hercegovini, jer kod američkih zvaničnika lobiraju za izmjene izbornog zakona onako kako to oni žele, a ovamo ih obavještajna služba želi povezati sa Rusima, odnosno ruskim utjecajem. I na neki način i treća strana priče koja kaže da je riječ ponovo o još jednom u nizu ratova unutar same obavještajno-sigurnosne agencije u Bosni i Hercegovini, odnosno određenih mostarskih kadrova. U svakom slučaju, o čitavoj priči će razgovarati predstavnici obavještajnih agencija Bosne i Hercegovine i Hrvatske u narednim danima, bar tako je kazao ministar sigurnosti Dragan Mektić. Gledajte, prisluškivanje je realnost u životu, to je točno. Međutim, ono mora biti u potpunosti legalno u skladu sa zakonom, a posebno ako nemate neprijateljske namjere prema nekome ili ako ne radite ništa nelegalno, onda tu treba biti vrlo oprezan. Vidjeli smo već i odnosima s drugim državama kako su takva prisluškivanja zakomplicirala odnose i zato mislim da to treba sad što prije riješiti i raščistiti između službe. Vrlo je interesantno da još uvijek nakon nekoliko dana čitave afere nema zvaničnih, nema nikakvih reakcija članova predsjedništva i predsjednika stranaka Dragana Čovića i Bakira Izetbegovića, ali generalno sama obavještajna sigurnosna agencija proteklih nekoliko mjeseci je na udaru, strašnom udaru određenih političkih predstavnika, kako domaćih, tako i regionalnih. Samo se sjetimo sastanka u Mostaru iz jula ove godine Dodika i Čovića kada su proglasili obavještajnu sigurnosnu agenciju neprijateljskom institucijom koja nelegalno prisluškuje kako hrvatske, tako i srbijanske zvaničnike. Adisa, hvala ti. Bila je ovo Adisa Imamović koja nam se javila uživo iz Sarajeva.
U Mramornom moru utopilo se 15 migranata, a za još 15 ih se traga, izvijestila je Turska obalna straža. Brodica je potonula nedugo nakon što je upućen poziv u pomoć, a spašeni migranti prevezeni su na Kocaeli, gdje im je pružena liječnička pomoć. Turska se naime s Europskom unijom dogovorila da će pridonijeti smanjenju priljeva ilegalnih migranata, jer njih većina na putu prema Europi prolazi kroz Tursku ili njezine teritorijalne vode. Ta je odluka značajno pomogla u smanjenju priljeva ilegalnih migranata u Europu, no dio ih i dalje riskira živote u vrlo opasnim putovanjima, nastojeći se domoći boljeg života na zapadu. Londonski regulator prijevoza ukinuo je Uberu dozvolu za rad od kraja ovog mjeseca, čime je pogođeno više od 40.000 vozača i tržište oglašavanja prijevoza. Uber, koji ima pravo žalbe na tu odluku u roku od 21 dan, za sad je nije želio komentirati. Nije jasno hoće li ta kompanija za posredovanje u uslugama prijevoza moći poslovati u listopadu, odnosno u razdoblju dok se smatra potencijalna žalba. Uber se u Londonu zbog svojih uvjeta rada suočio s vrlo negativnim kritikama sindikata, parlamentarnih zastupnika i tradicionalnih vozača taksija. Uber je bio prisiljen i blokirati rad svoje mobilne aplikacije u nekoliko zemalja, uključujući Dansku i Mađarsku, dok se u prijeporu s regulatorima nalazi u više američkih saveznih država te u zemljama širom svijeta. Stigli smo i do vremenske prognoze. Kako nas vrijeme očekuje za vikend, zna Dorijan Ribarić. Dobar večer. Na ljeto su već mnogi zaboravili, a ako i niste, od sutra i kalendarski počinje jesen, točnije od večeras malo iza 22 sata. No jutro je ponovno u unutrašnjosti bilo i kasno jesenski svježe, ali danju ipak je bilo posvuda ugodnije. Naime, polje vedrine sa zapada kontinenta proširilo se dalje prema našim krajevima, no određena količina vlage i dalje se zadržava u našoj blizini na istoku. U ciklonalnom vrtlogu još će povremenost pristizati ona u naše krajeve. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći bit će suho, i bit će i vedrine, ali na kopnu i prolazno ove povećane naoblake kao do jutra i na sjevernom dijelu Jadrana. U nizinama, posebice po kotlinama te uz rijeke, valja računati i na pojavu kratkotrajnu magle. Danju zatim djelomice sunčano, to jest u većini krajeva će se izmjenjivati sunčana i oblačna razdoblja, no oblaka će više biti u poslijepodnevnim satima, posebice na kopnu, ponegdje tako većinom u gorju, može pasti i vrlo malo kiše, kao i navečer na krajnjem sjeveroistoku zemlje. Vjetar većinom slab uz more ujutro i gotovo tiho, samo u Slavoniji u početku sjeverozapadni, kasnije duž Jadrana slabo izraženo jugo i jugozapadnjak. Najniže temperature tijekom iduće noći slične ili tek malo više nego noćas, u unutrašnjosti i dalje prilično svježe uz između 7 i 10 stupnjeva, a u goriju će biti svakako i onih nižih vrijednosti. Slično i u zaobalju, a uz more između 12 i 16. Najviše dnevne temperature malo više nego danas, bit će većinom ugodno uz oko 20 stupnjeva, a na Jadranu uz 23-24 stupnja, u Dalmaciji ponegdje i 25, čak i ugodno toplo. U nedjelju uz prolazno jače na oblačenje, prije svega u zapadnim krajevima, povremena kiša na moru i pljuskovi praćeni grmljavinom. Promjenjivo i nestabilno, posvuda će se nastaviti i početkom idućeg tjedna, tako će i malo osvježiti, a slično promjenjivo će se nastaviti i utorak, iako uz manje tmurnih oblaka i postupno sve rjeđu kišu, na Jadranu uz buru i djelomično razvedravanje. Toliko, vidimo se. Bio je ovo Dnevnik, a u Dnevniku 22 sata s vama će biti Ilija Jandrić. Sve najnovije informacije i sadržaje koje ste propustili potražite na našem portalu i naravno društvenim mrežama. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.